U gustoj šumi jedan čovjek je hodao uskim putem noseći veliku torbu na leđima. Bio je na misiji da pronađe šamana koji je poznat po moćnim iscjeliteljskim sposobnostima. Čuo je da šaman može izliječiti bilo koju bolest, bez obzira na to koliko je ozbiljna, i želio je potražiti njegovu pomoć. Dok je hodao, čovjek je naišao na monaha koji je sjedio uz put duboko u meditaciji. Čovjek je stao i upitao monaha da li zna gdje se može pronaći šaman. Monah je otvorio oči i pogledao čovjeka. Šaman koga tražite nije daleko, rekao je, ali budite oprezni, jer u ovim šumama živi tigar. On je divlji i nepredvidljiv i morate biti na oprezu. Čovjek je zahvalio monahu i nastavio putujući, držeći oči otvorene za tigra. Konačno, naišao je na šamana koji ga je srdačno dočekao i ponudio mu pomoć za njegovu bolest. Ali baš kada je šaman bio spreman započeti svoj iscjeliteljski ritual, čovjek je čuo glasni rik. Okrenuvši se, vidio je tigra kako izlazi iz grmlja, oči uperene u njega. Čovjek je panično pobjegao, ostavljajući torbu dok je bježao. Ali šaman, videći čovjekovu tjeskobu, shvatio je što se događa. Znao je da tigar nije bio nakon čovjeka, već nakon torbe. U torbi je bio komad mesa koji je čovjek donio kao ponudu šamanu. Šaman je brzo bacio torbu prema tigru, koji je željno skočio na nju. Dok je tigar jeo meso, šaman se okrenuo prema čovjeku i osmjehnuo. Vidiš, rekao je, sve je to bila nesporazum. Tigar nikada nije bio nakon tebe, jednostavno je želio hranu koju si nosio. Čovjek je bio zapanjen. Bio je toliko preplavljen svojim strahom i tjeskobom da je potpuno krivo shvatio situaciju. Ali šamanove riječi rezonirale su s njim i počeo je shvaćati kako njegove vlastite percepcije i uvjerenja oblikuju njegovo iskustvo. I tako je čovjek napustio šumu s novootkrivenim razumijevanjem Budhaovih učenja. Shvatio je da naša iskustva oblikuju naše percepcije i da je jedino oslobađanjem od predrasuda i pristranosti moguće istinski vidjeti svijet onakvim kakav jest. Također je shvatio važnost suosjećanja i empatije jer je jedino zahvaljujući šamanovom razumijevanju i brzom razmišljanju izbjegao potencijalno opasnu situaciju. Dok je odlazio, čovjek je osjećao mir i prosvjetljenje kakvo nikada prije nije doživio i znao je da će nositi tu lekciju sa sobom kroz ostatak svog života. U životu, vaša iskustva oblikuju vaše tumačenje i razumijevanje svijeta oko vas. Važno je osloboditi se predrasuda i pristranosti kako biste stvari vidjeli onakvima kakve zaista jesu. Uvijek se trudite razumjeti drugi i postupajte s ljubaznošću i suosjećanjem i uvijek živite u sadašnjem trenutku s otvorenim i suosjećajnim srcem.